Od ukupno 70.620 penzionera sa područja Tuzlanskog kantona, njih 32.720 prima starosnu, 14.132 invalidsku i 23.768 porodičnu penziju. Penziju preko Zavoda penzijsko-invalidskog osiguranja u Federaciji prima 406.804 penzionera. Isplatni koeficijent ostaje isti kao i proteklih mjeseci, što znači da najniža penzija i dalje iznosi 326 konvertibilnih maraka, zajamčena 434, dok najviša penzija iznosi 2174 konvertibilne marke. Penzije koje su ostvarene temeljem Zakona o pravima demobilisanih, te branilaca i članova njihovih porodica i Zakona o službi u Vojsci Federacije BiH, bit će obračunate i isplaćene prema koeficijentu 1,485. Penzije ostvarene temeljem Zakona o prijevremenom povoljnijem penzionisanju branilaca Domovinskog rata bit će obračunate i isplaćene prema koeficijentu 1, a ukupno potrebna sredstva za isplatu penzija za novembar sa uračunatim troškovima iznose oko 163 miliona konvertibilnih maraka.